HAKOM je omogućio korisnicima da putem aplikacija Hakometar i Hakometar Plus provjere kakvoću pružanja usluge pristupa internetu. Osim toga, redovito nadziremo i poštivanje načela mrežne neutralnosti, odnosno otvorenog pristupa internetu i transparentnosti pružanja informacija u vezi s tim. Jedan od naših najvažnijih zadataka je rješavanje sporova između operatora i korisnika njihovih usluga. Sa zadovoljstvom mogu reći kako je broj predmeta u proteklom razdoblju smanjen, iz čega zaključujemo da je dugogodišnji rad kako na propisima, ali tako i izravno sa operatorima radi promjene praksi urodio plodom. Već spomenuti novi kod unio je određene promjene u ovo područje, te će korisnička prava biti harmonizirana na europskoj razini. Kako u Hrvatskoj trenutačna razina prava prelazi ona predviđena kodom, nadamo se da ćemo u suradnji sa operatorima osigurati nastavak dobrih praksi.